HSP Ante Starčevića danas diljem Hrvatske prikuplja potpise za peticiju protiv, kako kažu, nasilnog uvođenja dvojezičnosti u Vukovaru. Akciji se priključila i zadarska podružnica stranke. HSP Ante Starčevića u peticiji traži moratorij od 10 godina na uvođenje dvojezičnosti u Vukovaru. Isto će se uskoro, kažu, dogoditi i u Gračacu, a Hrvatska na takvo što još nije spremna. To je nešto što je za naš narod, rekao bi, još uvijek možda je prerano. Prerano je i tražimo moratorij od 10 godina na uvođenje dvojezičnosti. Starčevićevi HSP-ovci poručuju da nisu protiv prava nacionalnih manjina koja su zapisana i u Hrvatskom ustavu, no u statutu grada Vukovara ističu suprotno tvrdnjama premijera, dvojezičnost nije zapisana. Statutom grada Vukovara, iako premijer Milanović, laže, moramo otvoreno reći, on laže i tvrdi da je to određeno statutom. Mi imamo odgovor Ministarstva uprave još iz 2011. da to statutom grada Vukovara nije uređeno na taj način. Prikupljene potpise stranka će preko svoje predsjednice i saborske zastupnice Ruže Tomašić 30. siječnja predati predsjedniku Sabora Josipu Leki.